Arne, dobar dan. Zbog čega se nacionalno svetište Svetog Nikole nalazi upravo na lokaciji samostana Svetog Frane? Pa prije svega, ulaskom u prostor ovoga samostana stoji jedna velika ploča istaknuta na kojem piše samostan Svetoga Frane 13. stoljeće. To znači da je više manje iz toga vremena ovaj samostan. Ajmo reći, možemo ga datirati da je jedan od najstarijih franjevačkih samostana u Hrvatskoj. Kao takav, naravno, baštini i brojne vrijedne stvari, ne samo u materijalnom, kulturnom, povijesnom smislu, nego isto tako i u duhovnom smislu. Jedan od najvećih darova ovoga samostana našoj crkvi u Hrvata jest prvi hrvatski svetac, to je Sveti Nikola Tavelić. On je rođen u Šibeniku oko 1340. godine i po svojoj prilici, po nekim kasnim stvarima koje znamo, bio je član ovoga samostana. Znači, mi ovdje moramo razlikovati samostan Svetoga Frane, dakle to je cijeli ovaj kompleks samostana sa bogatom samostanskom knjižicom, sa muzejom Svetoga Frane, galerijom itd. i crkvu Svetoga Frane koja je odmah uz njega, koja je posvećena 1423. godine. Kad je Nikola Tavelić proglašen svetim 21. lipnja 1970. godine, tada su i naši biskupi ovu crkvu proglasili za prvo i glavno hrvatsko nacionalno svetište Svetoga Nikole Tavelića. Eto, otud veza i zapravo na neki način dupli naslov Crkva Svetoga Frane i hrvatsko nacionalno svetište Svetoga Nikole Tavelića. A što obitelji sa djecom mogu očekivati i koje aktivnosti ih očekuju na ovoj lokaciji? Ovdje u ovom prostoru nalazimo se zapravo u jednom važnom povijesnom arhivu, ajmo reći. Sam pogled na ovaj prostor, na ove zgrade, već nam otkriva da se tu nalazi nešto vrijedno. U najmanju ruku, dakle, nešto veoma staro. Samostan su fratri osnovali 1320. godine na ovoj lokaciji, inače je bio izvan gradskih zidina. Od tada do danas on se neprestano popunjavao vrijednim umjetninama. Napose je vrijedna naša samostanska knjižnica koja se nalazi ovdje. To je jedna od najstarijih, neki kažu treća najvažnija baštinska knjižnica u Hrvatskoj. Pa svi oni koji se bave znanošću, a svatko tko krene u školu već je na neki način, je li onaj koji se bavi znanošću, pretendira je li da će jednoga dana možda i sam postati znanstvenik. Ovdje se u ovoj knjižnici nalazi preko 160 inkunabula. Jednako tako i toliki broj vrijednih starih kodeksa. Neki od tih kodeksa su najstariji u Hrvatskoj, recimo kao najstarije Sveto pismo koje je nastalo oko 1500. godine, ili najstariji lekcionar. Ili, malo prije sam spomenuo, Sveti Nikola Tavelić, postoji jedna knjiga koju je može biti i on sam nosio za svojega vremena. Tu je muzej Svetoga Frane gdje su izloženi brojni predmeti sakralne, dakle, tematike, ali isto tako i vezani uz našu knjižnicu. Tu je galerija Svetoga Mihovila gdje također često izlažemo izložbe. Trenutno je sada stalni postav izložba Put sandala Svetoga Nikole Tavelića. Tako da, osim toga, tu je ovaj vanjski dio sa lapidarijem. U svakom slučaju, dobrodošli su svi i sigurno će naći puno zanimljivih stvari ovdje. I za kraj, što bi istaknuli kao posebnost ovoga nacionalnog svetišta? Posebnost cijeloga ovoga prostora jest upravo njegova starina, baština, naša hrvatska, narodna. Mnogi su čuli za, recimo, šibensku molitvu, a mnogi ne znaju da se ta molitva nalazi upravo ovdje. Dakle, najstariji tekst pisan latiničnim jezikom na hrvatskom jeziku čuva se u ovome samostanu. Tako da, za sve one koji ulaze malo u taj prostor duha, duhovnosti i znanosti, sigurno će naći ovdje mnoštvo zanimljivih stvari. Evo, izdvojio sam samo ovo. Hvala puno.